Isto tako, bit će uskoro i preporuke vlade za lokalne, jedinice lokalne samouprave, ali u svakom slučaju već vidimo povećane troškove energetike u proračunu. Znači, ponovit ću, mi smo grad sa apsolutno najvećim brojem ustanova u Hrvatskoj, nema niko ni blizu toliko koliko grad Zagreb ima i velikoj većini plaćamo ne samo energente, nego isto tako i druge materijalne troškove, tako da nas i cijene hrane koje su porasle u domovima za starije nemoćne, koje su porasle u dječjim vrtićima, isto tako ubijaju, da tako kažem. S druge strane, građevinski radovi koji su otišli u nebo, isto tako nam jedu proračun. Tako da je ova inflacija koja je bez presedana u zadnjih nekoliko desetljeća stvorila na, i onako nategnute financije grada Zagreba još dodatno pritisak. Kažem nategnute financije, znate u kakvom stanju smo naslijedili grad, taman smo ga uspjeli malo stabilizirati u prošloj godini i u ovoj godini i onda nam se sad odgađa, nažalost, inflacija i energetska kriza. Što se tiče inflacije i energetske krize, nije problem samo Zagreba, problem je i drugih gradova. Ponavljam, naši glavni prihodi su od poreza na dohodak, znači od poreza na plaće i od prireza, a države je glavni prihod i od PDV. Kako rastu cijene proizvoda i usluga, rastu i prihodi od PDV-a, bar u državi. Međutim, ne rastu tom dinamikom naši prihodi, jer ne rastu baš plaće onako kako je u istoj brzini i u istoj visini kako rastu cijene. Tako da tu nastaje taj raskorak i taj raskorak osjećaju svi gradovi u Hrvatskoj. Znači, to mogu, kad pričam sa drugim gradonačelnicima, doslovce je ovo udar kakav dubok je bio na budžete jedinica lokalne samouprave. Vlada je toga svjesna, o tome se razgovaralo prije dva tjedna na sastanku sa županima i vladom, tako da morat ćemo tu se koordinirati kako ćemo svi skupa stabilizirati to stanje. Međutim, očekujemo i s obzirom da neće biti lako ni što se tiče pristupa energentima, da neće biti lako što se tiče cijene energenata, kaže, to će se prijeliti možda onda još dodatno na već povećane cijene hrane, doista čeka nas jako puno izazova u jesenju, nažalost. To treba isto tako otvoreno reći. Međutim, radimo na rješenjima i kažem, u tom smislu moramo se koordinirati skupa sa državnim institucijama kako da to prebrodimo.